Braćo i sestre, na ovaj današnji dan kada uistinu sa jednim duhovnim strahopoštovanjem slavimo spomendan svetoga Leopolda Bogdana Mandića, na neki način prije svega moramo postati toliko maleni da razumijemo velikoga koji je bio toliko malen. Možda je ova moja rečenična konstrukcija malo komplicirana, pa ćemo upravo probati prolaziti kroz život ovog sveca, uzornika cijele katoličke crkve, da bismo u skromnosti svoga srca obogatili svoj duhovni svijet prisutnošću, krepostima, svjedočanstvom, predanjem za Krista ovog jednog sveca koji je bio malen fizičkog rasta, a velik po duhovnoj kreposti. Velika je radost sinula i za naš hrvatski narod, a onda i za cijelu crkvu katoličku, jer biti kanonizirani svetac znači da si svetac za sve narode svijeta, da je u tebi puni katolicitet, da si jednak i bliz svima. Ali ta evo radost osobito je u našem narodu odzvonila 16. listopada 1983. godine, kada se na tisuće i tisuće štovatelja tog sveca okupilo na trgu Svetoga Petra, a onda je uz ushite molitava, suze radosnice, ali i suze pokornice, sveti papa Ivan Pavao II. Pročitao tekst kojim ga je uzdigao na oltar sveca cijele katoličke crkve. Mi uvijek kad razmišljamo i kad počimamo misliti o svecima, nekako bi trebali znati da su sveci znakovi. Da su sveci oni koji umiruju naše savjesti, ali isto tako da su sveci oni koji uznemiruju naše savjesti. Smiruju nas zato što nam kažu, evo poput svetoga Leopolda, ima za tebe nade. Za tebe nije ništa izgubljeno. Možeš u svome Isusu, u svome gospodinu dobiti sve iznova, na nov, neponovljiv način. Onako samo kako Bog može dati. Evo to je ta utjeha koju nam daju sveci, koji su zapravo bili nekada kao i mi, bili nekada i grešni. I kasnije, dok su živjeli svetačkim životom, išli su na ispovjed i pokazali nam tako da možemo biti sveti. A uznemiruju našu savjest zato što nas stavljaju pred istinu. Pred istinu našeg odnosa prema Bogu. Pred istinu našeg stvarnog odnosa prema Isusu Kristu. Prema onome koji nas je prvi uzljubio, a to je Isus. Prema onome koji je prvi izgovorio naše ime, koji je prvi spoznao našu kod, a to je Bog. I uznemiruju jer nas propituje savjest kakvi smo i što smo. Jesmo li dostojni? Jesmo li dolični? Jesmo li vrijedni tolike ljubavi koju je Bog izlio na ovo čovječanstvo, na naše suhoće, na naše ograničenosti, da nas učini plodnima i bezgraničnima, vječnima. Zato nam i sveti Leopold stoji kao uistinu divan uzornik velikih kreposti koje je on pronosio kroz život. Ovdje kada dođete u Međugorje,
sa lijeve ili desne strane crkve, ovisno odakle gledate, kod ispovjedaonica, naći ćete kip, lik svetog Leopolda Bogdana Mandića, ispovjednika, zaštitnika ispovjednika, jednoga od svetaca kojeg je papa Franjo stavio kao uzor i zaštitnika u godini milosrđa. Pa zastanite kod tog kipa, osobito kad se pripremate za sakramentalni susret pokore, ispovjedi ovdje u Međugorju. Ovdje gdje, rekao bih, i Leopold Bogdan Mandić, nazočan često po svećenicima koji satima i danima ispovjedaju i čekaju duše da se obrate, duše da se pokaju, duše da počnu disati Božijom dušom. Hvala ti, dragi Leopolde Sveti, koji si svoj život potrošio za grešnike. Potrošiti život za grešnike, što zapravo znači? Ma to znači pretvoriti u stvarnost ono što je Isus rekao: ne treba zdravima, nego bolesnima liječnik. Došao sam radi grešnika, kaže Isus. Došao je radi nas. I upravo sveti Leopold Bogdan Mandić svjedoči u ispovjedaonici tu nevjerojatnu dimenziju ljubavi i milosrđa koju Isus izlijeva na nas kao rijeku svoje milosti. Hvala ti, Leopolde. Zato mi je drago da je ovdje Međugorje, upravo mi to tako kolokvijalno kažemo, ispovjedaonica svijeta. Ma ispovjedaonica tolikih slomljenih srdaca. Ispovjedaonica onih koji su grijehom ranjeni i slomljeni. Ispovjedaonica iz koje se počima novi život. Zato je lijepo da ovdje pristupate sakramentu ispovjedi. Kao što je to lijepo, moramo reći da nas žalosti praksa u zapadnim zemljama ove Europe, da su ispovjedaonice postale suvenirnice, da su se paučine uhvatile u ispovjedaonicama zapadnoga svijeta. Nedavno mi jedan svećenik reče da je zadnji put prije 13 godina u toj ispovjedaonici ispovjedao. Smijemo li večeras, a smijemo i dužni smo zavapiti svetoga Leopolda Bogdana Mandića, da prije svega u duše nas svećenika ulije svijest koliko je važno biti u ispovjedaonici. I vi, dragi svećenici, ovdje na oltaru, ma gdje ste da ste, ma sjedite u ispovjedaonici, doći će pokornici. Nemojte da oni čekaju vas, nego vi za početak čekajte njih. U svojoj crkvi gdje se možda nije ispovjedalo godinama, vratite ispovjedaonice u svoje crkve, jer smo ih prognali iz crkve. A Isus došao da nam prašta. Pa to su vrata do Isusa. Vrata do Isusa. Kad se ispovjediš, možeš primiti otajstvo svoga živoga Boga. Neka nas na tom putu zagovara Leopold Bogdan Mandić. Još imamo što zamoliti svetoga Leopolda. On je bio iz obitelji s 12 djece. I kaže knjižica o njegovom životopisu da ga je otac njegov svako jutro pratio kao dijete na svetu misu dok bi on ministrirao. Pa čujete li vi, braćo moja i sestre, čujete li vi, dragi očevi, čuješ li ti, majko, otvori srce svoje, ti, oče, otvori srce svoje, vidiš li gdje su nastale klice svetosti? Otac je išao sa svojim sinčićem, a 12 djece imao. Molimo za dar života. Mi danas, kršćani, moramo sebi prigovoriti kako smo, nažalost, ušli u civilizaciju smrti, a zaboravili smo na civilizaciju života. Zaboravili smo na prve stranice Biblije, kao da smo ih iskinuli i negdje ih stavili u arhive,
da ih nitko ne dotiče, a tamo piše plodite se i množite, zemlju napučite i sebi je podložite. Bog nam to daje u zalog. A mi, tko to danas rađa 12 djece? Ima još poneki, hvala Bogu. Ma mi nemamo hrabrosti nekada ni za dvoje, ni za troje, ni za četvero. Ali imamo sotonsku hrabrost da učinimo pobačaj. Imamo tu mračnu odvažnost da ubijamo nedonošćad u vlastitim svojim utrobama. Evo nam svetoga Leopolda Bogdana Mandića kao uzora koji kaže i onima koji su to učinili ima milosrđa, ima milosrđa, ima ispovjedi, ima Boga. Ali budite na strani života, braćo i sestre. Ako postanemo starica, to ono što je papa govorio ranije, da je crkva kao starica koja je na izdisaju. Ne zato što u njoj nema milosti, ne zato što u njoj Isusov duh ni danas nije kreativan, živ, novi, zdrav, nego zato što smo mi postali prošlost. Narod koji ne rađa, on je već prošlost. Vi koji nemate potomke i djecu, ako vam je Bog dao mogućnost za djecu, o tome se gradi. Ima onih koje je Bog izabrao i za druge službe, da nemaju djecu. E onda ste već u prošlosti, ako niste na strani života. Također nas sveti Leopold Mandić uči kako trebamo početi vjerovati u čuda. Kaže se da je on bio na hodočašću u Lurdu 1934. godine. I kad se vratio u Padovu, sjeo je u kočije s konjima. Pazite, ovi životopisi nisu iz davna vremena. Možemo kazati da je sveti Leopold Bogdan Mandić bio suvremenik mnogih vas. Dakle, nije ovo srednjovjekovna priča i legenda. I onda iz druge strane u ulici Dante, ovoj ulici u Padovi, naišao tramvaj s nekoliko pruga. Fizički se nije moglo mimoići. Svi su vikali. Ali se dogodilo čudo da su bili neozlijeđeni i da su se mimoišli bez sudara. Tada su na kolima gdje je bio sveti Leopold počeli vikati, to je zato što je s nama naš Leopold sveti. A on je rekao, ne, ne, nisam ja važan, važna je Gospa. Jer smo se molili Gospi, jer smo se Majici Božjoj utjecali i u Lurdu i na drugim mjestima i Gospina je to zasluga. Evo, ususret ove noći kad slavimo 100 godina Gospinih ukazanja u Fatimi. I mi večeras ovdje zahvaljujemo Gospi. Sveti Leopold je na osobit način štovao Gospu. U svojoj ispovjedovnici imao sliku Gospinu. A onda je često teške bolesnike, teške grešnike slao nakon ispovjedi. Otiđite u jednu crkvicu svete Justine. I kaže, molite se pred kipom Gospinim, a to je Majka Božija Carigradska, tako se zove. A on je Gospu zvao Gospodarica. Gospodarica. I rekao je da nakon Isusa najprije trebamo častiti Gospu. E to je Marijanski svetac. Zato je vjerojatno i blagopokojni svet Ivan Pavao II. Bio sretan da je on kao Marijanski papa proglasio Marijanskoga sveca Leopolda Mandića. Vjerujmo, braćo i sestre, da se i po Gospi i njezinu zagovoru i danas događaju čudesa, da i danas mnogi prolaze kroz različite škripce i stramputice gdje ih Bog izbavlja od zla. Još nam je učiti od sveca kako biti ponizan. Kaže jedna zgoda iz njegovog života, kad se jedanput vraća u samostan, onda su se oko njega okupili neki uličnjaki, grupa ljudi koji su imali loše namjere. I onda su se ismijavali sa svecem, budući da je bio niskoga rasta, malo su ga zadirikivali, rugali mu se, stavljali mu kamenčiće u njegovu kapuć, onaj franjevački kapucu.
I onda je naišao, kaže jedan liječnik, anđeo Farijani, i počeo ih odgoniti, nemojte to činiti tom fratru. A on je rekao, neka ih, nek se, kaže, igraju sa mnom. Ja sam, kaže, i više zaslužio od ovoga da me zadirkuju, da me izruguju. Vidite kako je bio ponizan. Rekao bih, doživio ono što Isus doživio na putu križa i na svojoj kalvariji, kad su se s njim izrugivali i smijavali, a on ostaje miran. Evo taka svetačka krepost mirnoće očitovala se u liku i životu i kreposti svetoga Leopolda. Braćo moja i sestre, Boga je nosio cijelim bićem, ali nije nijekao ni svoje korijene. I ono što vam još večeras želim reći je sljedeće. Čuvajte svoje korijene. Nemojte da nas učine stanovnicima svijeta. Isus je volio svoj židovski narod i neka je. I vi volite svoj narod. Ne dajte da vas iskorijene. Ne dajte da vas uči neka čudna životna filozofija kako smo mi planetarni stanovnici svijeta. Ne, vi imate svoju domovinu, vi imate svoju Italiju, vi imate svoju Njemačku, vi imate svoju Belgiju, vi imate svoju Ameriku, vi imate svoju Englesku, vi imate svoju Bosnu i Hercegovinu, vi imate svoju Hrvatsku. Mi smo stanovnici svoje domovine. Zato je značajno da je sveti Leopold to posvjedočio. Cijeli život je proveo u Italiji i čak je završio u koncentracijskom logoru. Znate li zašto? Samo zato što nije htio prisilno uzeti talijansko državljanstvo. Rekao je, ja sam Hrvat. Krv nije voda. Moja domovina je Hrvatska. I onda je završio, zamislite, njega su u koncentracijski logor vodili. I ovo je istakao papa Ivan Pavao II. Kad ga je proglašavao svecem. Kaže, Leopold je rekao, kad umrem, moje kosti donesite u domovinu, neka bude ljudima na poticaj dobra. Zato čuvajte svoj zavičaj. Volite jedni druge. Mi smo u katoličkoj crkvi braća i sestre. Ali braća smo i sestre zato što smo različiti. Zato što sam ja Hrvat, a ti si možda Talijan. Ali se volimo. Volim te zato što voliš svoju zemlju. Voli me zato što volim svoju zemlju. Ne dajte se iskorijeniti. Evo molimo i u tom području svetoga Leopolda da nas očuva. Da po njegovim relikvijama uistinu zadobijemo svetost. I da budemo daleko od onih koji su se prošle godine u našoj domovini doslovce izrugivali nad tijelom svetoga Leopolda. Govorili su da je to beskorisni leš. Beskorisno tijelo. Tko to može činiti samo zlo? Da, to su govorili oni koji se klanjaju tijelima ovoga svijeta. Razgolićenim ponudama ovoga svijeta. Oni koji se klanjaju materijalizmu kojeg je on prezirao. Oni koji se klanjaju i časte grijeh upravo zbog kojeg se sveti Leopold žrtvovao, pa bi njih pozvao na kajanje i vjerojatno bi ih zagrlio u svojoj ispovjedaonici i rekao, otiđite kod Gospe, pomolite se Gospi i ona će vas voditi do Isusa. Sveti Leopolde, moli za nas. Amen.